Zahvaljeni si Marija, draga braća i sestre kemičari. Tema ovog videa je Hesov zakon. Inače, Hesov zakon koristi a, jednu vrlo bitnu činjenicu u termodinamici. A to je da je entalpija funkcija stanja. E sad, što nam je funkcija stanja? Funkcija stanja je, na primjer, sljedeće. Ako mi imamo sustav A, reaktante A. I idemo u sustav B. Iz sustava B u sustav C. Dakle, imamo neku među reakciju A u B pa B u C. A ako mi direktno idemo iz A u C, imamo istu energiju, istu entalpiju. Dakle, mi ako imamo početak i kraj dakle sustav a i sustav c mi ne možemo znati jesmo li išli preko b ili smo išli direktno iz a u c to vam je isto kao kad se uh, ima onaj poznati slučaj kad se penje na planinu dakle sad imate na primjer neku planinu i vi se s njom možete popeti tako da vas helikopter digre na planinu ili se vi jednostavno penjete ovako i dođete na vrh vama je ta energija potencijalna na nekoj visini ista i vi ako ste ovdje vi ne, netko ko vas gleda sa strane ne može znati jeste li vi došli helikopterom ili ste vi pješačili do vrha planine to nam je funkcija stanja. I funkcija stanja je i entalpija. Zbog toga mi možemo koristiti Hessov zakon. Jednu reakciju možemo zapisati kao hrpetinu drugih, za koje znamo reakcijsku entalpiju. Zbrajanjem tih reakcija, njihovim namještanjem, možemo dobiti reakcijsku entalpiju koja nam nije poznata. Pa ajmo vidjeti prvi hipotetski slučaj. Dakle, imamo reakciju iz A nam daje B i imamo reakciju s delta RH1. I iz B dobivamo C. Evo vidite. I to nam je delta RH2. Dakle, tu imamo delta RH1 delta RH2. I mi trebamo dobiti A u C reakciju i to nam je delta RH3. E sad, kako ćemo to dobiti? Prvo što moramo gledati, to ćemo vidjeti kasnije na primjerima, je što su nam reaktanti u početnim jednadžbama i produkti, a što su u konačnoj. I ovdje možemo vidjeti, reaktant A nam je reaktant u početnim jednadžbom i u konačnoj. C je produkt u početnoj jednadžbi i u konačnoj. Znači da su nam jednadžbe dobro poredane. Nakon toga jednadžbe zbrajamo. I što imamo? Imamo sve što je na lijevoj strani su reaktanti. Dakle, A plus B nam daje B plus C. I vidimo da možemo B i B kratiti. Ono to ćemo u zapisu pisati ovako. Jednostavno ćemo ih pokratiti. I dobijemo A nam daje C. E sada, koliko je to delta RH3? U našem slučaju delta RH3 nam je delta RH1 plus delta RH2 plus reakcijska entalpija 2. I to nam je reakcijska entalpija 3. Vidimo jednostavno ovdje da je to zbroj dvije reakcijske entalpije. I to sad možemo poopčiti. Dakle, gdje nam je delta RH, konačni zapravo jednak ovaj znak delta rh, stavit ćemo i, i jednako 1 do j. E sad ćemo objasniti što ovo znači. Ovaj znak ovdje, veliko sigma, znači suma ili zbroj, Delta RH nam je reakcijska entalpija, a ovo I, znači koja je to po redu? I onda mi kažemo zbroj svih reakcijskih entalpija. Zbroj svih reakcijskih entalpija. Od prve do neke na kraju, koje god imamo. Dakle, od I jednako 1, od delta RH 1 do i do j jednako koliko god. Pa nam je onda delta rh jednako. Delta rh1 plus delta rh2 plus delta rh3 plus delta rh4 koliko god reakcija ima. I to nam je zapis Hesovog zakona. I to je sve što trebamo znati. Sve ostalo što ćemo raditi će biti jednostavno vježba. Vježba da vi znate na koji način možemo pojedine reakcije izokretati i na, na koji način možemo dobiti našu konačnu reakciju. Pa idemo prvo nekoliko ovdje sad hipotetskih reakcija. Zatim imamo, na primjer, A nam daje 2B i to nam je delta RH1 i B nam daje C, to nam je delta RH2. Trebamo dobiti a daje 2c. I to nam je delta rh E sad, vidimo da nam je a reaktant u prvoj početnoj reakciji i da nam je a produkt u početnoj reakciji. Vidimo da nam je c u drugoj reakciji, da su nam a reaktanti, ispričavam se. Vidimo da je c produkt, i vidimo da je u konačnoj načbi 2c produkt. Što se onda događa? Trebamo nekako izjednačuje B nam daje C, dobiti 2b nam daje 2c. Kako bi isto tako ovih 2b u prvoj jednačbi mogli kratiti sa ovih 2b u drugoj. To znači da ćemo mi cijelu jednačbu pomnožiti sa 2 te prepisujemo prvu a daje 2b, imamo onda delta rh1. I 2b daje 2c, pa imamo 2 delta rh2. Dakle, i entalpiju reakcijsku množimo sa 2. I sad možemo vidjeti, jednadžbe ćemo zbrojiti, i 2b i 2b nam se krati. Te dobijemo a nam daje a sa lijeve strane nam daje 2c. I onda je delta rh3 jednak delta rh1 plus 2 delta rh2. Dakle, drugu reakciju smo množili sa 2 kako bi dobili konačno. imamo sada drugu. A nam daje b 2B i to nam je delta RH1. I C nam daje B, to nam je delta RH2. A moramo dobiti A daje 2C i delta RH3. Ama A nam je u prvoj reakciji na strani reaktanata, u konačno na strani reaktanata. U, u drugoj reakciji, početno je C na strani reaktanata, a u konačno je 2C na strani produkata. Što ćemo raditi? Ovo je ćemo množiti sa minus 2. Dakle, množimo sa 2 jer moramo dobiti koeficijent 2. A množimo i sa minusom i sa minusom obraćamo reakciju. Dakle, trebamo je obranuti. Te dobijemo. A nam daje 2B, to je delta RH1, i 2B nam daje 2C. Obrnuli smo reakciju, zamijenili smo reaktante i produkte, zato množimo sa minus i pomnožili još sa 2. I to nam je delta RH2. I to minus 2 delta rh2 Zbrajamo 2b i 2b kratimo te dobijemo a nam daje 2c i delta rh3 je delta rh1 plus minus 2 delta rh 2 I na taj način možemo izračunati reakcijsku entalpiju konačne reakcije. Pa idemo sad na stvarne primjere. Prvi zadatak nam kaže izračunajte reakcijsku entalpiju na temelju sljedećih reakcija. To je to. Znam ga i na pamet. Međutim, reakcije su dušik plus hisik da je dvije molekule dušikova oksida sa reakcijskom entalpijom delta RH1 od 180,8 180,8 kJ po molu i dušik u plinovitom agregacijskom stanju plus dvije molekule kisika u plinovitom agregacijskom stanju daju Dvije molekule dušikova četiri oksida, delta RH2, nam iznosi 67,6 kJ po molu. Trebamo dobiti reakciju dušikov monoksid plus jedna polovina molekule kisika nam daje NO2. G delta RH3. E sad, idemo. U konačnoj reakciji dušikom monoksid NO nam je na strani reaktanata. Nađemo ga gdje je ovdje. U prvoj je polu reakciji. U prvoj je reakciji početnoj. Imamo koeficijent 2 i na strani produkata. To znači da trebamo obrnuti reakciju, pa sve moramo množiti sa minus. I vidimo da ovdje je ovdje koeficijent 2, a ovdje je koeficijent 1. Pa puta minus 2. Trebamo obranuti i trebamo podijeliti sa 2. Ja se ispričavam. Podijeljeno sa minus 2. Jer trebamo od 2 dobiti 1. To znači da nam prva reakcija sada glasi. Prvo smo je obranuli, pa je NO 2 NO na strani reaktanata i podijeli sa 2. Pa je NOG daje. Ovo sve ide na stranu produkata. Ovdje je koeficijent 1, 1. Jedna polovina N2G plus jedna polovina O2G. I onda nam je delta RH1 Jednako. 180,8 kJ po mol podijeljeno sa minus 2 i dobijemo minus 90,4 kJ mol. Dakle, to je delta Rh za ovu reakciju. Idemo sada vidjeti ovaj NO2 vidimo da se kisik pojavlja u obje reakcije, pa ga nećemo gledati. Dok NO2 se pojavlja u samo jednoj, u drugoj reakciji i na kraju. Što vidimo? Vidimo da u ovom slučaju NO2 je u obje reakcije na strani produkata. Dakle, ne moramo obratati reakciju, ali u drugoj reakciji koeficijent 2 u konačnoj 1. To znači da drugu reakciju trebamo podijeliti sa dva. Te pišemo. jedna polovina N2G plus 1O2G, vidimo 2 poljosa 2 je 1, nam daje NO2G. I tu nam je delta RH2, 67,6 poljosa 2, to je 33,8 kJ po molu. I sada možemo to sve zbrojiti. Vidimo, jedna polovina N2 i jedna polovina N2 će nam se kratiti. Što to znači? Imamo pola molekule dušika na strani produkata u prvoj reakciji i pola molekule dušika na strani reaktanata u drugoj reakciji. U ovom slučaju imamo jednu polovinu O2 i jedan O2. I ostat će nam jedna polovina. Dakle, jedan minus jedna polovina je jedna polovina. Te pišemo. NOG koji nam je ostao plus jedna polovina O2G nam daje NO2G. I sada imamo da nam je delta RH3 jednak. Delta RH1 plus delta RH2. To nam je minus 90,4 kJ po molu plus 33,8 kJ po molu. I to nam jednako. Minus 56,6 kilodžula po molu. I vidimo da je ova konačna reakcija, egzoterna reakcija, sa reakcijskom entalpijom od minus 56,6 kilodžula po molu. To smo dobili obrtanjem prve reakcije dijeljenjem sa 2 te dijeljenjem sa dva druge reakcije. Ima sada na drugi zadatak, koji kaže isto kao i prvi, pa ću vam napisati reakcije. Atom sumpora plus molekula kisika daje molekulu sumporova 4 oksida. Delta RH1 nam iznosi minus 296,8. 96,8 kJ po molu. Druga reakcija, atom magnezija, reagira sa atomom sumpora i daje nam formulsku jedinku magnezijeva sulfida. Delta RH2 nam iznosi minus 598, minus 598,0 kJ po molu. I treća reakcija je atom magnezi, magnezija plus jedna polovina molekule kisika nam daje formosku jedinku magnezijeva oksida i delta Rh3 nam iznosi minus 601,7 601 kJ po molu. Trebamo tri atoma magnezija plus molekula sumporova dioksida nam daje formulsku jedinku magnezijeva sulfida plus dvije formulske jedinke magnezijeva oksida, delta RH4. E, sad je već malo kompliciranije. Idemo gledati. U konačnoj imamo tri atoma magnezija, a magnezij nam se pojavljuje u dvije reakcije. Pa ajde njega nećemo dirati. Idemo dalje. Idemo tražiti ono što se pojavljuje u jednoj reakciji. Imamo molekulu sumporova dioksida. Ovdje je na strani reaktanata, a u prvoj reakciji je na strani produkata. Stehiometrijski koeficijenti su nam isti. To znači da ćemo prvu reakciju mnošiti sa minus jedan. Zato što je trebamo obrnuti. Trebamo dobiti da je SO2 na strani reaktanata, a ovdje na strani produkata. Pa prvo reakciju množimo sa minus 1. Te pišemo. SO2G nam daje SS plus O2G i delta RH1 nam iznosi 296,8 kJ po molu. Što smo napravili? Promijenili smo predznak samo. E sada, imamo magnezijev sulfit, formulsku jedinku, na strani produkata u konačnoj jednadžbi, a u našoj drugoj jednadžbi ona na strani produkata je isto tako. Koeficijenti su nam isti, pa sa drugom reakcijom ne radimo ništa, nego je samo prepišemo. Okay. MgS plus Ss nam daje MgS u krutom agregacijskom stanju i delta Rh2 je minus 598,0. Kilo po molu. Zatim imamo dvije formulske jedinke magnezijeva oksida na strani produkata, a u našoj trećoj reakciji imamo jednu formulsku jedinku magnezijeva oksida na strani produkata. Strana je ista, ne moramo množiti sa nečim negativnim, dakle ne moramo obratati reakciju, ali su nam koeficijenti različiti. Koeficijent u konačnoj jednadžbi je 2, u početno je 1. To znači da zadnju jednadžbu moramo množiti sa 2. Te dobijemo 2mgs plus o2. Jedna polovina puta 2 je 1g, a jedinicu u kemi ne pišemo, da je 2mgos. I onda nam je delta rh3 2 puta, a to je minus 1000 203,4 kJ po molu. I sada možemo sve reakcije zbrojiti. E sad vidite. Sumpor i sumpor kratimo. U ovom slučaju U prvoj reakciji je sumpa na strani produkat, u drugoj na strani reaktanata, pa se mogu kratiti. Isto vrijedi i za molekulu kisika. I sad prepisujemo. Što nam ostaje? Ostaje nam SO2, ali ćemo krenuti od magnezija. Vidimo da je u početnu tako. 1 plus 2 je 3. 3 atoma magnezija plus SO2G nam daje MgS, S plus 2 MgO, S. I ostaje nam sada samo izračunati delta RH4. A delta RH4 računamo vrlo jednostavno. Samo zbrojimo sve ovo što smo dobili od odranije. P delta RH4 jednako. Delta RH1 plus delta RH2 plus delta RH3. To nam je jednako. 296,8 kJ po molu plus minus 598,0 kJ po molu plus, nastavit ću ovdje, minus 1203,4 kJ po molu. I kada to ubacimo u kalkulator dobijemo točno minus 1500 4,6 kJ po molu, što nam je točan odgovor, kako sam ja barem izračunao. Dakle, ovdje smo sada imali nešto više nego u prošlom zadatku. Imali smo jedan reaktant koji se pojavljuje u dvije reakcije, njega smo jednostavno ispustili. Pa smo išli na ostale koje se pojavljuju po jednom, u jednoj reakciji ako sve to dobro namjestite, neće biti nikakvih problema kad se bude zbrojilo da dobijete konačnu jednadžbu. I delta RH4 nam je zbroj svih onih reakcijskih entalpija koje smo dobili obrotajući ili množeći ili dijeljeći ili dijeljeći <laughs> ili što smo podijelili a, reakcije a, ovisno o tome kakav nam je konačno. U našem trećem zadatku Trebamo izračunati entalpiju nastajanja metana dakle, entalpiju nastajanja metana iz sljedećih jednadžbi. Dakle, vodik plus pola molekule kisika daje molekulu vode u tekućem agregacijskom stanju i delta RH1 nam je minus 285 cijeli 8 kilojula po molu. Nekad neke podatke naučite na pameti. Pa ovaj ugljik, i to grafit plus kisik, nam daje ugljikov dioksid i delta RH2 nam iznosi minus 393,5 393,5 kJ po molu. Te treća Reakcija CH4G plus 2O2G nam daje CO2G plus 2H2OL. I delta RH3 nam je jednako minus 890,2 kJ u pomogu. I kaže, entalpiju nastajanja metana. Sad, ovo sve su, ovdje su, su nam no, termokemijske jednadžbe. Termokemijska jednadžba sastoji se od jednadžbe kemijske reakcije s agregacijskim stanjima izjednačena i a, vrijednosti reakcijske entalpije u kilođulima po molu. A entalpija nastajanje zapravo ona reakcija u kojoj nastaje metan iz elemenata. CS, dakle grafit, plus 2H2G. I trebamo delta RH4 izračunati. Pa se idemo igrati. Ugljik na strane reaktanata, ugljik na strane reaktanata, koeficijenti su isti, drugu reakciju prepišemo. I to ćemo pisati ovdje. C, s plus O2G nam daje CO2G, delta RH2 je minus 393,5 kJ po molu. Dva, dvije molekule vodika na strani reaktanata, jedna molekula vodika na strani reaktanata, to znači da trebamo prvu jednaču množiti sa dva. Je, yeah. provjerio sam papire za svaki slučaj. 2H2G plus jedna polovina puta 2 je 1 plus O2G nam daje 2H2OL i onda nam je delta RH1 minus 571,6, minus 571,6 kilodžula po molu. Te imamo CH4 ovdje na strani produkata u konačnoj nažbi, a u početnoj na strani reaktanata, što znači da zadnju reakciju moramo pomnožiti sa minus 1. I koeficijenti su im isti, pa ne moramo množiti sa nekim drugim brojem. Obrednemo reakciju pa pišemo CO2G plus 2 H2O, L, nam daje CH4G plus 2O2G i delta RH3. Za obronutu reakciju promjenimo predznak. Je 890,2 kJ po mol. Sve reakcije s brojima. I sad pazite ovo. O2 i O2. Na strani reaktanata je 2O2, što križamo sa ovim na strani produkata. CO2, CO2, 2H2O, 2H2O. Sve nam se pokrati što nam ne treba. I ostavno nam sljedeće. CS plus 2H2G nam daje CH4G. I to je zapravo ona reakcija koju mi na kraju i tražimo. Sada nam ostaje samo izračunati delta RH. Delta RH4 nam je delta RH1 plus delta RH2 plus delta RH3. To nam je jednako. Minus 571,6 kJ po molu plus minus 393,5 kJ po molu plus 890,2 kJ po molu i to nam je jednako, to što pišemo ovako dolje, minus 74,9 kJ po molu kada ubacimo u kalkulatoru. Što smo radili? Ništa drugačije nego i u prošlom zadacima. Jednostavno, gledali smo reaktante i produkt. Ako se pojavljuje u više jednadžbi, ne gledamo ga, nego idemo dalje. Kako bi se mogli pokratiti. Za ovo bi trebalo puno, puno se provježbati zadataka. Ja sam vam da, da ćete o, naći zadatak, a provježbajte. Ovo svakako probajte sami riješiti još jednom pa ćete vidjeti što će se dogoditi. A, međutim, moramo znati da nije važno koliko radimo. Važno je samo koliko ljubavi unosite u to. To nam je rekla sveta majka Terezija, pa ovaj, malo više ljubavi unesite u ono što radite. Ja vjerujem da ćete doći do pravih rezultata koje trebate, a više mi ide na živce govoriti ono like, share and subscribe, pa ono, jel, kako to već ide. A gledajte nas i u nekom idućem videu. Ja sam Vica Petar Čališ i Bog vas blagoslovio.